Tu sam već 15 dana, vraćam se u Sarajevo sutra. U Sarajevu radim na Filozofskom fakultetu, docent sam na predmetu Srpska književnost 19. vijeka, osim toga radim nešto i već sa pozorištem, sa periodikom, ali moj doktorat i ono čime se bavim unazad 10 godina odnosi se na čitanke, dakle na upotrebu književnosti u obrazovanju. Ja sam se bavio čitankama u Bosni i Hercegovini, to znači hrvatskim, srpskim i bošnjačkim, ali zaključci do kojih sam došao tiču se praktično jednog ipak šireg prostora koji najmanje u sebe uključuje Hrvatsku, Srbiju i Bosnu i Hercegovini. Praktično čitanke koje izlaze u Bosni i u onom dijelu gdje su Hrvati većina su manje više usklađene sa nastavnim planom i programom Republike Hrvatske. Neke čitanke su gotovo sasvim prekopirane. Nešto slično se dešava i sa udžbenicima u Republici Srpskoj. Ja sam pokrenuo jedan portal koji se zove školegium.ba i on se bavi kritikom obrazovanja u Bosni i Hercegovini i šire, jer mislim, prosto je to takva država da sve što se ozbiljno i zanimljivo u njoj zaključi, to prelazi njene granice. Obzirom da ste rekli da se bavite kritikom obrazovnog sustava, mi trenutno baš u Hrvatskoj imamo tu jednu temu zdravstvenog odgoja u školskom sustavu. Da li ste se možda u svom razmatranju dotakli toga? Da, ima. Mislim, vjerovatno ću nešto malo pročitat ću jedan tekst iz te knjige koja se time najviše bavi. Zove se Škola Krečina i izašla je u Beogradu prije pola godine. Ali tom temom sam se ja više bavio u knjizi koja je objavljena ovdje u Hrvatskoj i baš je Jesenski Turk izdavač. Ta knjiga zove se Viva Seksiko. I tamo ima na nekoliko mjesta, mislim, čak vrlo jasno pokazano i objašnjeno zašto mi imamo vjeronauku u školama, nemamo seksualni odgoj, ko naime ima koristi od toga, ako ima štetu. Negdje na samom početku, možda u predgovoru, ova knjiga je Bakterija u ispranim mozgovima, virus u sterilnim mislima, mrlja na idealu etničke čistoće, jer dokazuje da se zlo ne rađa između nogu nego između ušiju, jer dok se u školama ne bude učio govor tijela, vladaće jezik sile, jer sloboda počinje tamo gdje prestaje strah. Mislim, crkva egzistira na strahu. Sve što crkva radi, radi tako da temelji svoj rad na to da se ljudi boje i da i straha nešto radi. Navodno iz ljubavi. Zapravo i ta ljubav je uslovljena nekako mogućnošću da ako to ne radiš da ćeš biti kažnjen. I ova knjiga je, kad ne znam, mi smo je davno objavili, ima 7-8 godina, mislim, ali prije toga izašla u Sarajevu, nekad kad u Hrvatsku izašla je u Srbiji, i ona je tad već govorila o tome da činjenica da mi nemamo seksualno obrazovanje u školi, a da nam takvo obrazovanje treba, jer je seksualnost jedan važan aspekt naših života, mislim, od puberteta pa praktično do smrti, na razne načine, da mi o tome ne znamo ništa, ne naučimo ništa, naučimo na ulici, naučimo iz Kosmopolitana, cijela, mislim, trećina knjige je posvećena tome, to da mi imamo vjeronauku kao navodno izborni, a zapravo obavezni predmet, da se ona u Bosni i Hercegovini, evo recimo to je, kad sam već tu, a pretpostavljam da vas to može zanimati, prije godinu i nešto, godinu i pol dana, mi smo imali jednog ministra mladog, agilnog, Emira Suljagića, koji je na sebe skrenuo bijes svih konfesija u Bosni i Hercegovini, jer je tražio da se vjeronauka, da se ocjena za vjeronauku izbaci iz konačnog zbira ocjena učenika na kraju godine, jer da, ako ostane, ona dovodi u nepovoljan i nepravedan položaj đake koji nisu imali vjeronauku, jer oni imaju peticu manji, zato što iz vjeronauke svi imaju najvišu ocjenu. A on kaže da se književnost u obrazovanju zloupotrebljava i da je ona u tom smislu opasnija i pogumnija mnogo više nego istorija. U istoriji, vi ako baš puno lažete, vas lako uhvati. U književnosti, što bolje lažete, to ste bolji pisac.
Ja sam izabrao da vam pročitam jedan, onako malo je duži, ali prosto iz tog ćete vidjeti kako to sve skupa izgleda. Samo na prvi pogled podsjeća na Robija K. Danas smo na satu hrvatskog radili pjesmu Jur nijedna na svit vila od hrvatskog pjesnika Hanibala Lucića. Šuško se odmah javio da pita je li greška da se pjesnik zove Hanibala, ne Kanibala. Nastavnik se zbunio i pitao zašto bi bila greška. Šuško je odvratio zato što se hrvatski od srpskog razlikuje po tome što mi pišemo kemija, a ne hemija. Nastavnik je odvratio da tema časa nije srpski jezik, nego hrvatska poezija. Kerum je pitao zašto je ovo hrvatska poezija kad nije napisana na hrvatskom jeziku. Nastavnik je razjasnio da ovo jeste hrvatski jezik, ali onakav kakav se govori i pisao u Dalmaciji 16. stoljeća. Pitagora je pitao zašto u čitanci imamo samo 7 objašnjenih nepoznatih riječi kad ih je u pjesmi najmanje 70. Šuško je kazao da Kanibal Lucić nije Ivo Andrić pa da se mora prevoditi sa srpskog na hrvatski. Guza je kazala da hrvatske riječi nisu nepoznate riječi, da ona razumjela cijelu pjesmu. Pitagora je pitao kako je razumjela, na primjer, riječi koga ne bi prihinili od lefanče da su kosti. Šta znači hrvatska riječ lefanča? Nastavnik je odvratio da je to iskvarena engleska riječ elephant, koju su vjerovatno naši mornari čuli i pogrešno zapamtili. Prica je pitala zašto se u našoj čitanci prevode neiskvarene engleske riječi koje svi znamo, a ne prevode iskvarene koje ne zna nitko. Nastavnik je pitao gdje se u našoj čitanci prevode neiskvarene engleske riječi. Prica je kazala na stranici 72 u svezi sa ulomkom iz romana Smogovci. I love you, engleski, I love you, volim te. Darling, kiss, engleski, darling, kiss, dragi, poljubac. Nothing before marriage, engleski, nothing before marriage, ništa prije vjenčanja. Ulica socijalističke revolucije, crtica, Zvonimirova ulica u Zagrebu. Brando je kazao da je baš gluba fora to što se Zvonimirova ulica na engleskom kaže ulica socijalističke revolucije. Šuško je lupio šakom u stol i kazao da njemu nitko neće na času hrvatskog vrijeđati lijepe stare hrvatske riječi da su iskvarene engleske. Rica je kazala da nam čitanka jest ovakva zato što je pišu šuške.